narednih dana krećemo znači, sa izgradnjom ulice koja se nadovezuje na ovu ulicu, ona je paralelno ulica s ovom ulicom. Evo, mislim da smo u ovoj godini napravili jedan veliki posao. Ja kao predsjednik mjesnog odbora ovdje u Čehovcu vrlo sam ponosan i sretan. Evo, kao što sam je rekao, pred nama je nova godina, sljedeće godine dolaze novi projekti. Znači, krećemo sa izgradnjom sportskog centra, obnavlja se društveni dom kulture i znači dolazi ljet rasvjeta po svim ulicama. Ja ću još reći da sam vrlo ponosan da evo mjesto Čehovec je dobilo jednu lijepu, još ljepšu sliku. Dobilo jednu novu dimenziju i evo, ja se nadam da ovo nije kraj, ja se nadam da će svaka godina biti još bolja i da će mjesto biti sve ljepše i ljepše.